Crnogorski bez predrasuda. Piši kao što zboriš, a čitaj kako je napisano. Crnogorski bez predrasuda. Sjedite i sjetite se. Smiri se, ne šerpaj. Crnogorski bez predrasuda. U savremenom crnogorskom standardnom jeziku imperfekat glagola biti ima dubletne oblike. Ispravno je dakle reći bijah, bijaše, bijaše. Bijasmo, bijaste, bijahu. Ali jednako je ispravno reći i bijeh, biješe, biješe, bijesmo, bijeste, bijehu. Slogovi sa jatom ispred o koje je nastalo od l i ispred j umjesto ije ili je imaju i. Tako je, na primjer, pravilno reći vidio, smio, a nepravilno je viđeo, smjeo. Oblici viđeo, smjeo i slično spadaju u dijalektizme, pa nijesu unijeti u pravopisna pravila crnogorskog jezika. U savremenom crnogorskom jeziku u oblicima množine imenica koje su nastale pomoću morfema ov ili ev, dvosložni alternat jata i je uvijek se krati. Tako je, na primjer, množina od lijek, ljekovi, od snijeg, snjegovi. Ako je riječ o oblicima množine imenica sa i je ispred kojeg se nalazi dvočlana suglasnička grupa, čiji je drugi član r, onda se dvosložni alternat jata i je skraćuje sa e. Tako će množina imenice brijeg biti bregovi, a drijen drenovi. Važno je ovo da znamo. Imenica pripovjetka u nominativu jednine upotrebljava se samo u tom obliku. Crnogorski bez predrasuda. Nepravilno je reći viđeo, a pravilno vidio. Nepravilno htjeo, a pravilno htio. Nepravilno smjeo, pravilno smio. Isto tako kao što se ne kaže vijejati nego vijati, ne kaže se sejati nego sijati. Ponovimo i ovo, oblici viđeo, htjeo i slično poznati su u nekim crnogorskim govorima, ali imaju status dijalektizma, pa nijesu unijeti u pravopisna pravila. Kaže se lijek, ljekovi, a ne lijekovi. Snijeg, snjegovi, a ne snjegovi. Mijeh, mijehovi, a ne mijehovi. Vijek, vijekovi, a ne vijekovi. Svijet, svijetovi, a ne svijetovi. Dio, dijelovi, a ne dijelovi. A kad se u oblicima množine imenica ispred i je nalazi dvočlana suglasnička grupa, čiji je drugi član r, imat ćemo sljedeće primjere. Brijeg, bregovi, drijen, drenovi, trijem, tremovi, brijest, brestovi. Crnogorski bez predrasuda. Kodifikacijom crnogorskog jezika nije stvaran novi jezik, nego minimalno reformisan postojeći, kako bi se istakle specifičnosti ovdašnje govorne tradicije. Više od 1000 godina na ovim prostorima govori se crnogorskim jezikom, kaže predsjednik Crnogorskog društva nezavisnih književnika Milorad Popović. Jezik je uz religiju glavni element svake kulture i civilizacije, jer organizuje cjelokupni mentalni život, posebno proces mišljenja i identifikacije. Kodifikacijom crnogorskog jezika nije stvara novi jezik, nego je napravljena minimalna reforma kojom se ističu specifičnosti ovdašnje govorne tradicije. Crnogorski jezik je u lingvističkom pogledu isti onaj jezik kojim se na ovim prostorima govori više od 1000 godina i koji je uvijek zbog političkih razloga različito imenovan, kao naški, ilirski, srpski, srpsko-hrvatski, slaveno-serbski, crnogorski. Ne ustručavajte se govoriti, pisati, svjedočiti da je vaš jezik crnogorski. Na isti način na koji je za Srbina njegov jezik srpski, za Hrvata hrvatski, za Bošnjaka bosanski. Bez obzira hoćete li upotrebljavati djevojka ili djevojka, sjekira ili sjekira, stoga Crnogorci zborite i govorite crnogorskim jezikom. Crnogorski bez predrasuda. Piši kao što zboriš, a čitaj kako je napisano. Crnogorski bez predrasuda. Sjedite i sjetite se. Smiri se, ne šerpaj. Crnogorski bez predrasuda.